akademski slikar Semir Osmanhodžić već je navikao Gračanicu da rijetko koji kulturni događaj izazove toliko pažnje kao što to budu izložbe slika polaznika Semirove škole slikanja za djecu. Ove godine izložba slika Semirovih učenika je upriličena u okviru manifestacije Zima u Gračanici. Otvarajući izložbu, direktor BKC-a Gračanica Nedžad Peljto je istakao da su ovo projekti budućnosti u smislu afirmisanja kulturnih radnika, educiranja mladih i njegovanja buduće publike kulturnih dešavanja. Dobroveče svim mladim slikarima, dobroveče svim roditeljima koji su došli večeras da podržite vaše mališane u dijelima koji su stvorili kroz školu slikanja u koja djeluje u okviru BKC-a Semira Osmanhodžića. Evo, ovo je peta izložba koju organizuje atelje Semira Osmanhodžića i mi smo jako sretni da imamo dosta ovakvog povoda koji možemo puniti naše prostorije sa divnim umjetničkim dijelima naših sugrađana. Ova izložba je u stvari jedan događaj koji nam je došao iz budućnosti, kao što su to bile i ranije izložbe. Ja ovdje večeras vidim ne polaznike moje škole slikanja, nego ljude koji će sutra biti okosnica gračaničke kulturne scene, kazao je akademski slikar Semir Osmanhodžić. Pred nama je preko 40 izlagača, dakle malih umjetnika, koji su pohađali kurs od septembra do decembra, neki su se i poslije uključili, ali smo pružili priliku evo svima da se predstave ovdje. Lijepo je pogledati, baš nedavno sam pogledao sa prve izložbe i pojedina djeca koja su bila ovako skroz mala, danas su to izrasli već odrasli, hajmo reći, osobe koji su krenuli u srednju školu, tako da vjerujem da će ovo biti jedna lijepa prilika za našu malu djecu da nekada u budućnosti kada budu gledali ovo, da se vrate te uspomene i vide sve ono što su prošli. Ja bih sad pozvao, prije svega zahvalio bih se vama što podržavate i šaljete djecu na ovakve kurseve i nešto slično, a i svojim dolaskom što podržavate ovako da izgleda. Rijetke su izložbe gdje možete ovako vidjeti veliki broj na izložbi. Obično je to par novinara i 4-5 umjetnika i to je to. Tako da možemo se ponositi sa ovim. I zahvalio bih se i djeci što su ovako bili vrijedni, radili. Djeca koja pohađaju školu slikanja baš potvrđuju potencijal gračaničke mladosti u svakom pogledu. Super, prelijepo. Divno mi je, baš je zabavno, opustim se. Pa naučila sam kako raditi neke stvari lakše i kako kad crtam da trebam polako, sve će doći na svoje. Pa da se ponašamo kulturno, da predstavimo svoje radove kao pravi umjetnici, da budemo što bolji, da pokažemo kako svi mogu ići i biti dobri, da crtaju. Iskreno da, ja ne bih ovako nacrtala. Dobro. Dobro, ja. Izložbe kao ova polaznika škole slikanja najbolje nam mogu pokazati kako na izgled mali koraci u budućnosti mogu biti veliki.